Djeca od najranije dobi upijaju sve informacije oko sebe kao spužve. Baš zato rano djetinjstvo idealno je doba za učenje stranih jezika. Zašto? Doznajte u sljedećem prilogu. Djeca već prije rođenja, još dok su u trbuhu, čuju zvukove sve koje ih okružuju, tako i jezike koje ih okružuju i već tu može biti više od jednog jezika. A kod nas u školi djeca mogu početi učiti od 3. mjeseca. Pa djeca počinju naravno s vokabularom koji njima blizak i što ih okružuje, to su članovi obitelji, neke boje, životinje i slično. A sad s mlađom djecom to pogotovo sve izgleda kroz pjesmu, igru, pokret, ali zapravo to je baza cijele naše metode, tako da i sa starijom djecom isto koristimo. Sva naša djeca dolaze na tečaj jednom tjedno i to uzrasti svi do predškolskog su 45 minuta jednom tjedno. Za djecu do 4. godine to uključuje njihove roditelje, roditelji moraju biti prisutni na satu i to je zapravo bitan dio metode jer kao što u svemu djeca kopiraju roditelje i usvajaju sve u životu kopirajući roditelje, tako i jezike. Što ranije djeca krenu učiti jezik, to im je lakše uloviti zvuk tog jezika, jer često se zvukovi razlikuju između materinjeg jezika i stranog jezika, a ako djeca počnu dovoljno rano učiti taj jezik da ga uče paralelno sa svojim materinjim, oni usvoje te zvukove bez problema, pa onda ne samo da ih raspoznaju, nego i proizvode te zvukove bez problema i kasnije. Moje iskustvo u školi Helen Doran je jako dobro i svakako bih to preporučila svim roditeljima za svoju djecu iz više razloga. Prvenstveno mi smo krenuli na Baby English kad je moje dijete Mila imala 10 mjeseci i već od prvog sata jako joj se svidjelo ta rana socijalizacija koja ne traje predugo da bi to tako malo djeci bilo prenaporno, dakle 45 minuta, i bila je odlična uvertira za jaslice i vrtić što je uslijedilo puno kasnije. Iskustvo u ovoj školi smo zadovoljni jer ona je u biti drugo nam dijete koje nam ide. Prva je starija, ide već 5 godina i pokazalo nam se to jako dobro. I za nju puno vokabulara i hrvatskog i engleskog usvajaju i sad dolaze u onu fazu gdje čak ispituju nekakve stvari kako se šta kaže na engleskom, kako se kaže na hrvatskom. Tako da smo full zadovoljni. Ciljevi naravno cijelog tečaja su učenje jezika. Na početku to sa malim bebicama koje još ne pričaju je to razumijevanje jezika što se vidi već nakon mjesec dana tečaja. Onda je to usmena proizvodnja jezika, a već od predškolske dobi počinju i pisati. S tim da pogotovo s ovim najmlađim tečajevima tu je i društveni aspekt, jer osim što uče jezik, oni se upoznaju s radom u grupi, suradnja, kako pospremiti za sobom, dijeliti igračke i sl. Pa svakako preporučujemo da roditelji čim ranije upišu djecu, jer što ranije počnu to im je lakše naučiti sve. Na kraju znamo da bebice najlakše i najbrže uče od svih jer im je mozak kao spužva i svemu čemu ih izložimo se jako lako nauče, pa tako mogu i jezik. I onda ako ga uče paralelno s materinjim, onda će im i izgovor biti savršen isto kao materinjeg jezika, tako da naši učenici dok dođu u školsku dobu, u školu, nemaju nikakvih problema sa usvajanjem jezika. A možda i najbolji, mislim, već bi nas ti mladi učenici bi vas impresionirali neki s njihovim znanjem engleskog. A možda neka stvar na koju smo najponosniji ili najbolji pokazatelj vrijednosti metode je što imamo učenika koji su već preko 10 godina s nama i to nije rijetkost. Pozitivna promjena koju sam primijetila na svojoj kćeri je to što zaista u njenoj 3. godini života pa i u 3. godini učenja jezika je ona polako pokazuje zaista znanje jezika vrlo aktivno. Ona je krenula prije nego što je krenula u vrtić i to je u biti bila jedina interakcija s djecom u toj ranoj dobi, tako da mislim da je bila lakša i prilagodba poslije u vrtić s obzirom da je ovo krenula ranije.